7. travnja 2020. Crveni križ Topusko provodi još jednu akciju darivanja krvi pod posebnim uvjetima, naravno, s obzirom na situaciju. Željko Majstorić daje krv po 60. put. Željko, kad si počeo davati krv, kako je to izgledalo na početku? Ne, prvi put sam dao krv kad sam bio u vojsci. To je bilo prvi puta i onda poslije, kad smo se vratili u Topusko, sam počeo, darivanja su bila rijeđa, nije ko sada po 4 puta godišnje. I onda jedno vrijeme nisam mogao davati radi posla i tako, i onda sam počeo poslije intenzivno davati. Evo, danas ponosan sam što sam 60. put dao krv, što mogu nekome pomoći, spasiti život, svaka kap je nekome potrebna. Kao drugo, s ovim provjeravamo svoje zdravlje. I evo, šta još da kažem, svima koji nisu do sad dali krv, nek dadu, to nije ništa strašno, to je humano djelo, to je nešto što je lijepo, što čovjek može dati od sebe. Neka dođu, nek dadu krv, ne trebaju se bojati. Neko kaže da se uzima puno, ne, to je sve u nekim normalnim granicama, tako da ko je zdrav, taj može dati krv i s time provjerava svoje zdravlje i sebe, i osjećaš se bolje, lakše, i kad znaš da si nekome spasio život. I evo, na kraju, sami ste rekli da dajemo u posebnim uvjetima, nismo škrti, nismo bili dosad, nećemo ni sada, unatoč toj koroni i tom virusu, želimo pomoći i dalje. I evo, na kraju da kažem samo, dođite, dajte krv i ostanite doma. Hvala. Kako teče današnje darivanje krvi u Topusko pod ovim posebnim uvjetima? Pa evo, ja bih se zahvalio svim darivateljima koji su došli, kao što ste sami rekli, ovo su danas posebni uvjeti pod kojima darujemo krv. Ovo je naša druga ovogodišnja akcija krvi. Odaziv darivatelja za sada je zadovoljavajući, nije kao i u dosadašnjim akcijama, ali ipak smo zadovoljni sa odazivom naših darivatelja krvi. Ja bih se ovom prilikom zahvalio svim darivateljima krvi u prošloj godini koji su darivali krv, da smo opet postigli najbolji rezultat u Hrvatskoj, to je sa postotkom 12,53. Ako kažemo da je drugi društvo po darivanju krvi je Brač koji ima 10,33. Tako, evo, za prošlu godinu se zahvaljujem svim darivateljima krvi u Topuskome koji su nesebično dali svoju dragocjenu krv. Kako inače teku aktivnost Crvenog križa pod ovim uvjetima? Znamo da se moraju poštivati mjere. Imate li više posla i manje, ili koja je razlika od normalnih uvjeta? Pa mogu reći da u ovim trenucima mi stvarno imamo dosta posla. Dosta je ljudi u izolaciji, pa te ljude redovito moramo obilaziti, kupovati im namirnice, obilaziti im, tako da sve ovi stariji ljudi kojima je preporučljivo da ne dolaze u samo mjesto zbog izolacije i zbog njihovih godina, Crveni križ redovito plaća im režije, podiže lijekove, kupuje namirnice i snabdijeva sve korisnike našoj općini Topusko.